Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo govoriti o deljenju decimalnih brojeva i uradit ćemo dosta primjera. U prošloj lekciji smo radili deljenje decimalnih brojeva prirodnim brojem. Dakle, kad imate ovako neki decimalan broj, pa kada ga delite prirodnim brojem, to može odmah da se deli. Problem koji imamo u ovoj današnjoj našoj lekciji je da će deljenik i delilac biti brojevi koji će imati decimalni zarez. Dakle, u prošloj lekciji smo imali ovdje da je prirodan broj, a sada ćemo imati da je to neki broj koji će pored sebi imati decimalni zarez. I kako se rešavaju zadaci takvog tipa? Zadaci takvog tipa se rešavaju tako što jednostavno se trudimo da sklonimo ove zareze. Dakle, ne sme nikako prilikom deljenja da nam delilac ima zapetu. Dakle, ovaj ovdje broj, ne sme nikako da ima ovu zapetu. A dobro bi bilo da se i deljenik oslobodi od zapete, ali nema potrebe, može da se deli i kad on ima zapetu. Ono što možemo da uradimo, rezultat deljenja se ovdje neće promeniti, ako pomnožimo i deljenik i delilac istom dekadnom jedinicom tako da se izgube zarezi mi ćemo ovdje da ih množimo sa 10. Dakle, ovaj prvi ću da pomnožim sa 10 i ovaj drugi ću da pomnožim sa 10. 2,4 kad pomnožim sa 10, dobit će se 24. Dakle, kao što smo rekli u onim ranim primjerima kad smo imali, kad 24 množiš sa 10, ova nula uslovljava da se ova zapeta pomeri za jedno mjesto u desno. Znači, to će biti 24, odnosno 24,0 podeljeno. Ista situacija 1,2 kad pomnožimo sa 10, dobit će se da je to 12. I sad je dosta lako da se uradi ovaj zadatak. Koliko puta se 12 sadrži u 24, sadrži se 2 puta. 2 puta 2 je 4, 1 puta 2 je 2. Kad to oduzmemo, dobijemo da je količnik 2 i ostatak 0. Ovde sada imamo sličan primjer, ali nema deljenik koji ima decimalni zarez, nego je on prirodan broj, a delilac ima decimalni zarez. Dakle, mora decimalni zarez da se skloni iz ovog delioca. S obzirom da imamo posle ove decimalne zapete dva mesta, mi ćemo množiti sa brojem 100. Ali da naša jednakost ostane na snazi, morat ćemo i ovaj deljeni koji nema potrebe da množimo i njega da pomnožimo sa 100, čisto da bi jednakost ostala tačna. Ne možemo njega da ostavimo nepromenjenim, a ovaj drugi da pomnožimo sa 100, znači dobit ćemo netočnu jednakost. Trojku kad pomnožimo sa 100 dobije se 300, podeljeno sa 0,05 kad množimo sa 100, bukvalno ova zapeta ide za dva mesta udesno, znači bit će ovdje kod petice, pa će to biti 5,0 ili jednostavno samo 5. Dakle, ovo nam ispada da je zapravo 300 podeljeno sa 5. Koliko puta se 5 sadrži u 30? Sadrži se 6 puta. 6 puta 5 je 30. 30 manje 10 je 0. Spuštam ovu 0. 0 podeljeno sa 5 je 0. 0 puta 5 je 0. I dobijemo da je rezultat ovog deljenja 60. Nastavljamo dalje sa primjerima, ovdje imamo deljenik i delilac takve da ovdje posle zareza imamo dve cifre, a ovdje posle zareza imamo jednu cifru. Nama je bitno da delilac nema zarez, a deljenik može da ostane sa zarezom. Tako da ona stvar koju ćemo mi ovdje da uradimo jeste da ćemo da ih množimo sa 10. Dakle, bitno je samo ovdje da se izgubi zarez ovdje može i da ostane. Tako da i ovaj prvi i drugi množimo sa 10. 0,63 kad pomnožimo sa 10%, će 6,3, ova zapeta ide za jedno mjesto udesno, podijeljeno 0,7 puta 10, to je 7. Takođe se postavlja pitanje da li smo mi mogli ovo da uradimo tako što bismo pomnožili ova dva broja sa 100. Možemo i tako da uradimo. Dakle, ako smo imali 0,63 podijeljeno sa 0,7, pa smo ih proširivali sa 100, i prvi i drugi dobijamo ovde 0,63 puta 100 je 63, 0,7 puta 100 bi bilo 70. Možete i to da delite šta god vam je lakše. Ede ja ću sad uraditi ovaj zadatak. 6 podeljeno sa 7 ne može, dakle tu ide 0 puta 0 puta 7 je 0. 6 manje 0 je 6, s obzirom da spuštamo sada prvu cifru nakon ovog zareza morat ćemo ovdje da stavimo zarez, 63 podeljeno sa 7 je 9, 9 puta 7 je 63 i dobili smo da je rezultat 0,9, to bi se dobilo ovdje isto da uradite. Sljedeći primjer koji radimo, 1,44 delimo sa 0,009, pogađate, dakle, trudimo se da kod ovog našeg delioca da nam nestanu zarezi, šta radimo, pa s obzirom da on imao tri cifre posle zareza, mi ćemo množiti sa dekadnom jedinicom koja ima tri nule, dakle množit ćemo sa 1000, a da bi naša jednakost ostala nepromenjena, moramo i 1,44 da pomnožimo sa 1000, dakle množit ćemo i ovaj drugi sa 1000. 1,44 kad pomnožimo sa 1000, ova zarez ide tri mjesto u desno. znači prvo mesto, drugo, treće mesto i tu će se dopiše nula, dakle dobit ćemo da je to 1440, i to treba da se podeli, ovde imamo 0,009 puta 1000, opet ove 30 uslovljavaju da ova zapeta ide 3 mesto u desno, prvo mesto, drugo, treći, pa će tu doći zarez, znači imat ćemo ovako nešto, a ove 3 početne nule možemo da orišemo, pošto nijedan broj ne počinje sa 3 nula ispred sebe, nego će biti ovako 9 to je zapravo 9,0, odnosno jednostavno 9, nema potrebe, pišemo 0,9. Dakle, ovdje smo sveli deljenje u ova dva decimalna broja na deljenje dva prvena broja 1449. Koliko puta se 9 sadrži u 14? sadrži se 1, 1 puta 9 je 9, 14 minus 9 je 5, spuštamo četvorku, 54 podeljeno sa 9 je 6, 6 puta 9 je 54, ostaje nam 0, spuštamo ovu posljednju 0, 0 podeljeno sa 9 je 0, 0 puta 9 je 0 i dobijamo da je rezultat 160. To je to što se tiče ove lekcije, ne zaboravite se preplatiti na naš kanal, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.